Hrvatska poštanska banka i Hrvatska pošta omogućile su poduzetnicima i lokalnoj upravi bankarsko poslovanje u mjestima gdje do sada nisu imali potrebne usluge. Ovim proširenjem suradnje nastavljena je realizacija projekta Banka u pošti, u sklopu kojeg je u prvoj fazi bio omogućen bankarski servis građanima Republike Hrvatske pod istim uvjetima kao u poslovnicama HPB-a. Posljednje 4 godine poslovna suradnja je proširena značajno na dio poslovanja s građanstvom. Znači, danas građanstvo u Republici Hrvatskoj može u uredima Hrvatske pošte obaviti sa jednakom kvalitetom sve usluge kao što može obaviti u našim poslovnicama. Pa smo se zbog toga odlučili proširiti poslovnu suradnju, dakle, i na poslovne korisnike. Na ukupno 121 lokaciji poštanskih ureda poslovnim korisnicima je omogućeno otvaranje poslovnog računa HPB-a, obavljanje nacionalnog platnog prometa u kunama, ugovaranje internetskog i mobilnog bankarstva, depozita, kartica i ostalih bankarskih proizvoda i usluga. Ako gledamo situaciju koja trenutno je u Republici Hrvatskoj, onda sa područja koja su manje naseljena, uglavnom se povlače poslovne banke, tako da građani nemaju mogućnost obaviti, ja bih rekao, redovite potrebe koje inače imaju vezano za svoje osobne, odnosno poslovne potrebe. Velika vrijednost cijelog projekta je pružanje kvalitetne bankarske usluge u najmanjim i najudaljenijim mjestima koja nemaju pristup financijskim institucijama u vlastitoj sredini, što predstavlja nacionalni interes Republike Hrvatske. Znači, svi pravni subjekti na tim područjima imaju sada mogućnost obavljati sve one usluge koje su do sad mogli obavljati i u uredima, odnosno u poslovnicama poslovnih banaka. Korisnici su izuzetno zadovoljni i mi imamo dosta upita da što prije dođemo u njihova mjesta, međutim to usklađujemo sa našim partnerom Hrvatskom poštanskom bankom, jer morate imati određene pripreme da biste to obavili. Uvođenju bankarske ponude u poštanske urede prethodile su opsežne pripreme koje uključuju edukaciju i specijalizaciju djelatnika radi pružanja kvalitetnog servisa klijentima. Plan nastavka realizacije projekta HPB-a i HP-a uključit će sve lokacije u Hrvatskoj na kojima je potrebno pružiti bankarsku uslugu. Ono što je bitno ovdje za naglasiti je da ovime olakšavamo klijentima, dakle, kako našim postojećim, tako i novim klijentima koji ovim putem pozivamo da otvore račune putem Hrvatske pošte i u Hrvatskoj poštanskoj banci, čime neće morati putovati do udaljenih mjesta gdje postoje poslovnice banaka, čime će štediti svoje vrijeme, novac i ostaće im više vremena, dakle, definitivno za njihove poslovne aktivnosti i privatni život. Jačanjem strateškog partnerstva HPB-a i Hrvatske pošte i povećanjem dostupnosti bankarskih usluga u Hrvatskoj stvaraju se preduvjeti za kvalitetniji život i poslovanje njihovih korisnika, što donosi značajne benefite i lokalnoj zajednici te doprinosi razvoju cijelog gospodarstva.